Nisam smjela dolaziti. Što li sam mislila? Da ću naći čarobnu princezu? Mogu se vratiti kući. Među odjećom za lutke naći ću nešto za obući. Što to govorim? Ne mogu otići. Ja sam im jedina nada. Kad bi samo mogla otići s otoka. Zdravo! Jesi li sigurna? Onda dobro. Idemo! Hvala vam.